zadnjih 6 mjeseci za ova novina koja je. To je kružni tok, ogradišta tramvaja na Crvenu. Ljudi ovdje kad izađu iz tramvaja, vidite, šeću preko ove naledne pjesme, ove zelene površine pre. I tu je, kad padne kiša, 10 cm vode do 15. I ljudi moraju doslovno peraje im treba i da pređu. Projekt uređenja će biti gotov za tjedan dana, a to će sa Zrinjevcem. Kolega je ovdje Bilić, tu je Dinko i kolega Rindović. Kolega Gruborović. Izvolite to sa Zrinjevcem na roku tjedan dana da prezentiramo medijima kako će to izgledat, a onda za mjesec dana da ovo služimo i napravimo tako da ljudi mogu normalno funkcionirati. Ovdje dnevno prošeće 120-150 tisuća ljudi. I nema većeg prioriteta osim ovog. Ovdje prioriteta i dobro je da dođem na lice mjesta. A snimite pa ćete vidjeti. Ovo je sad dobro. Jer kiša nije padala dan i pol. A kad ovdje kiša padne, ovo se blizu. Ovdje 10 do 15 cm vode i ljudi moraju jadni bježati oko. Ili sa čizmama ići preko ovdje. Još malo kreketa će, kreketa ne bi tužan. Ali evo, ovo je bio isto posao mjestnog odbora. I veća gradske četvrti da vrše pritisak na službe i na mene da to napravi. Nažalost, posao jedan dio ili na sreću odrade građani. Dobro je da smo ovdje i hvala Bogu da ćemo to zajedno rešiti. Izvolite. Gradska četvrta. Josip Keglić, potpredsjednik vijeća mjesnog odbora Kustošija centra. Ovako, mi smo već pred 2-3 godine tu raspravljali o tome da se da se okolište Črnomerec uredi. Spomenuli smo taj problem da se tu uvijek stvara blato. Prvo nam je bilo rečeno da se tu ne smije prelaziti. Mi smo imali reagirali na taj način da onda ili treba spriječiti da se prelazi, znači tu gdje je zabranjeno, ili da se postave, znači da se naspu jedno tri prelaza, da bude nasuto ili sa šljunkom, ili da se poploči, da se naprave tri prelaza, da se postave klupe. Uglavnom, mi smo dosta malih komunalnih akcija smo predložili, otprilike jedno 20-30% uđe u plan, ostalo ispada iz plana. Prema tome, jednostavno ne može se reći da mi o tome nismo razgovarali. Sve u redu, hvala lijepo. Zamjenik predsjednika vijeća gradske četvrti, dobro je da građani reagiraju i dobro je da ćemo vratiti. Mi ćemo ovdje posjetiti onaj kolega koji je zamjenik predsjednika vijeća gradske četvrti, da treba i sigurnosti razlog ovdje snimiti istu stvar i treba vidjeti koliko prelaza se može napraviti i kako to treba izgledati. Projekt će napraviti stručnjaci i sa sigurnosnog aspekta, hortikulturnog aspekta i za tjedan dana ćemo imati taj prijedlog preko Zrinjevca. Prijedlog uređenja gotova, za mjesec dana ćemo ovo urediti i idemo sada na kavu. Ja vas lijepo. Ako su iz gradske četvrti tražili to prije 3 godine, zašto se nije napravilo? Ja nisam dobio nikada ništa, nikakav prijedlog. Koordinacija između mjesnog odbora i vijeća gradske četvrti, ja ne znam kakva je bila, ali čak me to više ni ne zanima. Ja samo znam da ćemo ovo riješiti za mjesec dana.